Dakle, u Karlovcu, dakle, to je jedan veliki cirkus što se ovdje izvodi i nažalost gradonačelnik grada Karlovca je običan Homer Simpson i ovo upravljanje gradom Karlovcom bi bilo isto kao da Homer Simpsonu date da vodi nuklearnu elektranu koju ja imam sad u svojim rukama. Da ne govorimo dakle o kanalizaciji što će možda biti riječ kasnije, ali kanalizacija koja isplivava u Haulikovoj kod određenih ljudi u Karlovcu, gdje ljudi dakle, žive sa fekalijama i ova voda u mojim rukama, to je direktna posljedica aglomeracije koja košta 20 milijuna eura, dakle financira se sa europskim novcima. Svjesni da u zadnje vrijeme ima puno više prijava. Znači, te prijave se ne odnose na područje cijelog grada, već se pojavljuju točkasto. Imali smo problema na Švarči i na Dubovcu, te se kod svake prijava građana pristupa, izlazi se na teren, pristupa se ispiranju, a radimo i planske ispiranje. Da je voda u gradu Karlovcu pitka, zdravstveno je ispravna. Naravno da građanima sugeriramo da ne piju žutu vodu. Žuta voda se treba ispustiti iz slavina i ona se može piti čim se izbistri. Jel vidite kad se izbistri koji je talog u toj vodi? Jeste vidjeli? Mi smo svjesni situacije. Dakle, grad Karlovac ima još uvijek 100 km starog cijevoda.